Dobrodošli u vijesti CMC-a. Početkom tjedna vam donosimo. Grupa Flyer u srijedu promovira album 3. Tu Čelos nakon Maldiva objavili novi spot. Jazz gitarist Pavle Miljenović objavio prvi album. Spot za novu Keđinu pjesmu Vojnik ljubavi. Grupa Flyer održat će promociju trećeg studijskog albuma u Vintage Industrial Baru 10. siječnja 2018. godine u 20 sati. Biće, znači, sigurno sve pjesme sa ovog albuma. Svirat ćemo naravno i stare stvari. I to par stvari sa prvog albuma, par stvari sa drugog, ono svega pomalo. Ma mislim, to će biti jedna ono super svirka, sigurna sam. Dosta dugo smo pripremali tu promociju, mislim da smo super spremni i to bi moralo zvučati fantastično. Album pod nazivom 3 u izdanju Croatia Recordsa sadrži velike hitove, singlove iz prethodnih godina kao što su Pjesma za dvoje, More, Sve je u redu, Inspiracija, Nismo sami, Sretno izgubljen i druge. Koji nisu više dvoje, koji sada su na dnu, više neće biti tu, više nikada gore. Naš treći album u stvari oslikava jedno cijelo razdoblje naše od 10 godina, jer evo svi nas pitaju zašto 10 godina ste čekali, čak i malo više. Nismo čekali, nismo imali pauzu, jednostavno smo odlučili malo drugačiji pristup. Primijeniti, izdavali smo pjesmu po pjesmu dok nismo skupili dovoljno pjesama da to skupimo na jedan album. Flyer je prisutan na sceni od 1996. godine, dok autorski stvaraju od 2003. Tada je band potpisao ugovor s izdavačkom kućom Croatia Records. Novi album 3 sadrži 10 pjesama uz bonus pjesmu Radio, obradu Haustorovog hita. Crveno sunce i ocean, čekamo da. Htjeli smo vidjeti kako bi to bilo kada bi sve pjesme na albumu došle do slušatelja, jer se prije znalo događati da izdaš album, ti si naravno zaljubljen u njega, ono, tvoja beba, izdaš prvih 3 do 4 single i nakon toga se to nekako izgubi, već se traži novo, već se traži da se radi na novom albumu, jednostavno neke pjesme uopće ne izađu na taj način kako si ti to sebi priželjkivao. Svaka pjesma na ovom albumu je došla do ušiju slušatelja, tako da ja mislim da smo to dobro odradili ovaj puta. Neka stanu svi kontrolori. 2017. godina je za Flyer posebno značajna jer su objavili svoj treći studijski album, a tijekom 2018. ga namjeravaju promovirati diljem Hrvatske pa i šire. Kroz godine postojanja Flyer je svojim pjesmama osvajao vrhove top ljestvica, ostajući do danas vjeran svom specifičnom glazbenom izričaju. To će pokazati i u Vintage-u. Hello, dragi ljudi, iskoristila bih priliku da vas pozovem 10.1. u srijedu u Vintage Industrial Bar na našu koncertnu promociju albuma 3. Dođite, mislim da će biti fantastičan koncert. Gostuju nam dvije prekrasne djevojke anđeoskih glasova i dva majstora svirača puhača. Mislim da bi to trebao biti savršen recept za super, super svirku. Znači, dođite 10.1. Vintage Industrial Bar u 20 sati.
Čelo su objavili novi spot i to za pjesmu My Heart Will Go On, odnosno pjesmu iz filma Titanic. Redatelj spota i direktor fotografije je Aleksandar Kerekeškeki, s kojim su Luka i Stjepan snimili spot Now We Are Free iz filma Gladiator. Spot se snimao u filmskom studiju u Bugarskoj, a postprodukcija je potom rađena gotovo godinu dana. Luku i Stjepana je spot dočekao spreman upravo kada su se vratili s Maldiva, gdje su svirali za milijardere na dočeku nove godine na jednom privatnom otoku. Pjesma My Heart Will Go On objavljena je na aktualnom albumu Score i Score Deluxe Edition, koji tu čelo promoviraju na svjetskoj turneji u pratnji orkestara. Pavle Miljenović, jazz gitarist koji se istaknuo na Porinom nagrađenom albumu Spiritual Market Vedrana Ružića, objavio je album Begin, prvi jedan kvinteta koji predvodi. Ja sam Pavle Miljenović, gitarist i autor ove glazbe pod nazivom Begin. Imam izvrstan bend, na saksofonu Mario Bočić, na kontrabasu Zvonimir Šestak, Hrvoje Daler na klaviru i Borko Rupena na bubnju. Ta ekipa je stvarno inspirirajuća i evo, imao sam sreće da ih poznajem i da već dugo surađujemo i uspjeli smo nekako snimiti ono što sam imao na umu ili u duši. Osam autorskih kompozicija na debitantskom albumu u izdanju Croatia Recordsa sjajan su početak za ovog talentiranog jazz gitarista koji je također i producirao album. Pavle Miljenović drži sve konce u svojim rukama, a ono što ovaj kvintet izvodi je nesputani suvremeni jazz koji nastaje među igrom gitare, saksofona, kontrabasa, klavira i bubnja. Snimili smo prekrasnu studiju Štale Recordings u Sloveniji. Stvarno smo oduševljeni. Mislim da smo napravili stvarno nešto vrijedno. Evo, uživajte. Hvala. Potraga za esencijom pjesme na albumu Begin povlači i melankoliju, jer svaki kraj znači novi početak i igra je beskrajna. Predstavljanje albuma Begin održat će se 13. siječnja u zagrebačkom klubu Bugi s početkom u 21 sat. Spot za novu Keđinu pjesmu Vojnik ljubavi. Srušio sam barem 10 neba ja,
imao u krvi, pitaj Boga šta. Lomili me sto put, nikad slomili. Ti došla si ko radost u tuge gomili. Mazio bi dahom tvoje lice ja, iz pogleda se ne bi mako nikada. Lomili me sto put, nikad slomili. Ti došla si ko radost u tuge gomili. Na dlanu si mome od prvoga trena. Dahom tvoje lice ja, iz pogleda se ne bi mako nikada. Lomili me sto put, nikad slomili. Ti došla si ko radost u tuge gomili. Na dlanu si mome od prvoga trena. Dok živ sam, zauvijek bit ćeš sreće, znam. Za tebe sve izgubit ja, spreman sam bez pitanja i postat svijet, začitam svijet. Mm-hmm.